Co kręgam? A pytanie z tej strony. Wyjdźmy z nas. Wyjdźmy z nas. Platforma Dosta pljačke kao i dosadašnje godine, noćna je mora HDZ-u, SDP-u, njihovim satelitima i kojekakvim kriminalcima, lopovima koji uništavaju ovu zemlju, koji raseljavaju naš narod, devastiraju im i duh i imovinu. Svaki onaj i u Hrvatskim šumama, i u Ustavnome sudu, i u pravosuđu, i u Hrvatskoj pošti, u Hrvatskoj željeznici, u Hrvatskim vodama, i u jedinicama lokalne samouprave, županijama, koji radi na štetu svojega naroda, koji radi za interes svoje partije, neprijatelje ove platforme. Na jesen nam dolazi novi val otpuštanja, jer istječe program potpore minimalca u svim firmama koje su mislili otpustiti radnike. Nakon toga pojavit će se novi val blokiranih jer ljudi će imati manje prihode. To će stvoriti, ajmo tako reći, nove desetine tisuća ovršenih blokiranih građana, a oni su plodno tlo za ovaj lanac koji na njima živi, znači hranidbenih lanac. To je razlog svim ovim posljedicama koje danas u Hrvatskoj svi osjećaju. To su samo tri razloga. Prvi razlog ovakve situacije je pravosuđe. Drugi razlog ovakvih problema u ovoj zemlji je pravosuđe. I treći problem u ovoj zemlji to je pravosuđe. Zato 5.7. izađite na izbore i riješimo samo ta tri problema. Evo, može pitanje za gospodina Sinčića ili gospodina Pernara. Sve sigurno zanima kako to da se umirili. Pa kolega Pernar i ja smo suborci, evo sljedeće godine bit će već 10 godina i nikada nismo imali nekakvih političkih ili programskih razmirica, već isključivo je to bilo na nekakvim osobnim odnosima. Nikada se ne smije dozvoliti da osobni odnosi ugroze bilo što važnije, a pogotovo ne sudbinu cijele Hrvatske i budućnost cijelog hrvatskog naroda i države. Sve oprošteno onda? Pa mi smo kolege, suradnici i moramo formirati jednostavno u Hrvatskoj, ne samo za ove izbore, nego i dugoročno dva tabora. U naš tabor moraju doći svi oni koji žele promjene, žele borbu protiv korupcije, žele reforme, a onaj drugi HDZ-ov SDP-ov tabor neka se grupiraju svi oni koji žele status quo i žele ići u padajuću spiralu. Da, mislim da na temelju ovog što sam rekao da je trajna i da gledamo zajedno u budućnosti na opći interes i tako mora biti. To je uloga političara. Hvala. Šta ćeš ti koji riječi? I narod je jednostavno prozreo tu medijsku manipulaciju, prozreo medijske laži, ali ova finalna laž, hoće li Ivan Pernar biti u idućem mandatu saziva ili ne, nju ćemo sada testirati i onda ćemo kada se zbroje svi glasovi, onda ćemo vidjeti ko laže u ovoj priči, gospoda iz medija ili mister Ivan Pernar. Hvala. Hvala. U tvom stilu. Hvala. Dobro. Hvala lijepo. Hvala vam. Doviđenja.